danas... Zaj. Jeste, danas pravimo kujnu životinicu, pravimo. Da, od rolni, od onih, kako se zove, ubrusa. A ovo je filc, ja sam uzela filc, može i da se oboji tuba, ali mi smo odlučili sa filcom da pravimo, bit će nam zanimljivije. Dobro, kasnije ćemo da ga obučemo u filc, prvo da pokažemo šta trebamo da uradimo. Evo ovako. Evo, samo da pokažem nešto. Aj ovako, prvo da mi incidami, pa ćemo da mi nastavite. Dakle, ovako vidite, ovdje u obliku kockice ćemo da isvjećemo, odnosno zapravo pneugonik. Evo vidio. A ovo se ne odljepne, Mico, ovo nije ovo samo ljepljivo. Dakle, odrezao smo ovdje. E, sada ćemo na 4 mjesta, još na 3 mjesta. Treba. Ajde, uzet ću ja onda tvoj makaz, uzmite, ali polako. Dakle, izrezali smo ovdje oblik pravgonika, sada ćemo sa ove strane i sa svih strana u obliku... Jeste. Sa svih strana ćemo u obliku pravgonika. Jesu, ovo ćemo još se čuvati. E, da vam pokažem. Dakle, vidite, ovdje izrežemo pravgonik, ovdje izrežemo, izrežemo ovdje i ovdje na 4 mjesta i tako dobijemo 4 nogice. E, sada vidjet ćete kako pravimo vrat. Ovaj gornji dio glave. Dakle, zamislite odavde negdje otprilike pa do ovdje da je ovako, dakle jedno ovo dugljasto pravgovnik, da ostavite ovako. Sve ovo iza što će biti, to ćete da isječete. Evo, ovdje počnete ovako otprilike i ovdje negdje. Evo, ja sam zasekla, dakle otprilike ovoliko. E sad odavde... Molim te daj, da ću ti vrati. Šta da? A makaze što si mi uzela? Milice, molim te, daj mi makaze. Je li može tako? Hvala ti. E, dakle, sad to isječemo okolo. E, ovako, dakle, istekli smo onaj ostatak, vidite, sad ostane ovako. E, ovdje ćemo na vrhu da zalijepimo glavicu. A prije svega toga morat ćemo ga obložiti žutim filcom i dodati neke šare, ali o tom potom. Dakle, polako idemo. Dakle, sada ga oblažemo filcom cijelog i onda posle na kraju pravimo one šarce, glavu i ostalo. E, sada ćemo na ovo da stavimo ljepilo i da ga oblažemo filcom. Mislim da nema potrebe, ali trenutno nam nije kvalitetan baš... stalak za telefon, pardon drugar, tako da malo se pokvario, tako da ćemo mi da ga obložimo. Uglavnom, drugar, možete vi njega da obojite vodenim bojama, flomasterima, možete da ga obložite filcom ili samoljepljivim kolaž papirom, možete od jednom, možete dio podio kako želite. Dakle, majko, ovo smo obložili, ovo malo što je viška ispod, to ću da savijem ovaj, ovako da neće to ništa. Evo ovako, uglavnom obložili smo, sada pravimo, crtamo glavicu i onda ćemo da radimo dalje. Stavit ćemo. E, ovdje smo skicirali na ovom dijelu rolne žirafce, sada ćemo da podebljamo. Inače, žraf, dakle, samo napravite kao valjkasti oblik, dvije tačke se stavite gdje će još zalijepiti ušice, rogiće, dakle, jako jednostavno. I ovdje dole ovako... Žirafice nemaju rogiće. Pa ovdje imaju. I ovaj jedan osmijeh i rupice vjezano. Nemaju oštrije, imaju okrupne. E sada ćemo ovako, ti. Izvini, treba. E, tačka, ja imam ona tvoja, sačka. Dakle, samo pošto smo podavljali, samo da izrežemo. Evo ga, izrezali smo, sam da je obojimo sad. Evo ovako, rogiće ćemo obojiti narančasto. E, tako ćemo obojiti i uši i glavu, a ovaj dio će ostati kakav jeste. E,
treba ti papir. Završili smo glavicu sa lijepim očicem. Evo. Imamo razni boja okica, ali izabrali smo ove žute da ih zalijepimo prvo. Samo malo. Ovdje gdje su ove tačkice stavimo malo oko ljepla. Evo ovako. Sada zalijepimo opice. Majko, stavi ljepila, ne moji žirapi. Ne mogu biti ljepila. Evo ovako. Malo rumenila, samo malo mica. Evo rumenila. Koje rumenila, da vidim? Rožu. A mi sam dobiti žiracu. Evo ovo kada se osuši, ćemo da zalijepimo ovdje na ovaj žiraficu, ali sad ćemo prvo da još učvrstimo ove ćoškiće na žirafci i onda da crtamo detalje one njene. Sada uzeli smo jedan flomasterčić i onda ćemo da ovdje pravimo ukrase one na žirafi što inače idu, označite otprilike gdje idu. Možete da ih obojite, možete da zalijepite još neki materijal, mi ćemo da bojimo. Kada smo obojili ove detalje, vidite kako to izgleda, onda lijepimo glavicu ovdje gore. Potrebno nam je opet ljepila, malo ćemo više staviti. Tako. Sada zalijepimo glavicu. Čekamo sekundicu da se osuši. E, samo još repić jedan žirafce da napravimo, nek se ovo osuši. Evo, micne žirafce, nisam vam pokazala drugar, vidite. Sama je ovo napravila. Sve. Baš je divno. Hoćete vidjeti ovo? To, ovo je ljucarsko. Aha, ljucarsko. Divno. Potrebno nam mali komad ćemo kartona, njega ćemo prvo da obojimo vrhu smeđe. Ovaj dio. Smeđe dose. A gore naranđasto. Obojili smo i sad samo izrežeš izrežeti oblik repića. Sad izrežemo. Eto repića. On se zalijepi ovako ovdje negdje. Gdje hoćete. E, zalijepili smo i repić. Samo smo jedan ćoškić i ubacimo unutra. Ovo vi možete sve i sa druge strane obojiti ili obložiti nečim. Ali mi nismo htjeli vi to dalje radite. Mi smo sam dali primjer kako možete da napravite. To je to, sad može da stoji, vidite kako izgleda lijepo. I može biti čak i držač za nešto. Vi samo dno zalijepite, jete. Druga, došli smo na jednu super ideju. Vidite, ovdje na vrhu smo zalijepili cvjetiće, ove ukrasne bude jako zanimljiva i slađa, ali ćemo zalijepiti po tijelu njoj. Sada ćete vidjeti, dakle, samo kapnete malo ljepila. Evo kapneta, primjer, ovdje malo ljepila. Ma ništa, nije ti. Evo ovako. Majko, zalijepite. Pogledaj kako ćemo svuda staviti. Radite. Evo ga, zalijepili smo, vidite. I sad je mnogo simpatičnija ova naša žirafica. Samo da još slikamo.